jednorođenac, spreman poći u smrt, dao crkvi žrtvu novoga saveza i gozbu svoje ljubavi. Daj da iz tog otajstva crpimo ljubav i život. Po Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Poslušajmo sada riječ Božju. Čitanje knjige Izlaska. U one dane Gospodin reče Mojsiju i Aronu u zemlji Egipatskoj: ovaj neka vam bude početak mjesecima, neka vam bude prvi mjesec u godini. Ovo objavite svoj zajednici izraelskoj i recite: 10. dana ovoga mjeseca neka svako po porodici pribavi jedno živinče, tako jedno na tuđu. Ako je porodica prevalena da ga potroši, neka se ona priključi svome susjedu, najbližoj kući prema broju osoba. Podijelite živinče prema tome koliko koja osoba može pojesti. Živinče neka bude bez mane od 1 godine i muško. Možete izabrati bilo janje, bilo koze. Čuvajte ga do 14. dana ovoga mjeseca, a onda neka ga sva izraelska zajednica zakolje između 2 sutova. Neka uzmu krvi i poškope oba dovratnika i navratnik kuće u koju se bude napovalo. Meso pečeno na vatri neka se pojede te iste noći s beskvasnim kruhom i gorkim zeljem. A ovako ga blagujte: opasanih bokova, s obućom na nogama i sa štapom u ruci. Jedite ga žurno, jer to je Paska Gospoda. Jer te ću noći ja porući egipatskom zemljom i pobiti sve novorođence u zemlji egipatskoj, i čovjeka i životinje. Ja, Gospodin, kaznit ću i sva egipatska božanstva. Krv neka bude znak na kućama u kojima vi budete. Gdje god spazim krv, prijeći ću vas. Tako ćete izbjeći pokolju zapornom kad se oborim na zemlju egipatsku. Taj dan neka vam bude spomendan. Slavite ga čast Gospodinu po trajnoj uredbi od koljena do koljena. Riječ Gospodina. Bogu hvala. Čaša blagoslovna, zajedništvo je krvi Hristove. Što da uzvratim Gospodinu za sve što mi je učinio? Uzet ću čašu spasenja, izazvati ime Gospodnje. Čaša blagoslovna, zajedništvo je krvi Hristove. Dragocjena je u očima Gospodnjih smrt pobožnika njegovih. Gospodine, tvoj sam sluga, sin sluškinje tvoje. Ti si razriješio okove moje. Čaša blagoslovna, zajedništvo je krvi Hristove. Tebi ću prinijeti žrtve zahvalne, zazvaću ime Gospodnje. Izvršit ću Gospodinu zavjete svoje, pred svim pukom njegovim. Čaša blagoslovna, zajedništvo je krvi Hristove. Čitanje prve poslanice svetog Pavla apostola Korinčanima. Braćo, ja od Gospodina primih što vama predam. Gospodin Isus one noći kad bijaše predan za kruh,
zahvalivši razlomi i reče: ovo je tijelo moje za vas. Ovo činite meni na spomen. Tako i čašu po večeri govoreći: ova čaša novi je savez u mojoj krvi. Ovo činite kad god pijete meni na spomen. Doista, kad god jedete ovaj kruh i pijete čašu, smrt Gospodu navješćujete dok on ne dođe. Riječ Gospodu. Bogu hvala. Zapovjed vam novu dajem, govori Gospodin, ljubite jedni druge, kao što sam ja vas ljubio. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetoga Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. Bijaše pred blagdan Paske, znajući da je došao njegov čas da prijeđe s ovoga svijeta Ocu Isus, jer je ljubio svoje one u svijetu, do kraja ih je ljubio. I za večerom, pošto je đavao već bio ubacio u srce Jude Iškariotskoga, sina Šimunova, odluku da ga izda, Isus, znajući da mu je Otac sve predao u ruke i da je od Boga izašao, te da Bogu ide, ustao od večere, odloži gornje haljine, uzme ukrus i opasa se. Nalije zatim vode u praonik i počne učenicima prati noge i otirati ih ukusom kojim je bio opasan. Dođe tako i do Šimuna Petra, a on će mu: Gospodine, zar ćeš ti meni prati noge? Odgovori mu Isus: što ja sad činim ti ne znaš, ali shvatit ćeš poslije. Reče mu Petar: nećeš mi prati nogu nikada. Isus mu odvrati: ako te ne operem, nećeš imati dijela sa mnom. Na to će mu Šimun Petar: Gospodine, onda ne samo noge, nego i ruke i glavu. Kaže mu Isus: koji je okupan ne treba drugo nego samo noge oprati i cijeli je čist. I vi ste čisti, ali ne svi, jer znao je tko će ga izdati, stoga je rekao: niste svi čisti. Kad im dakle opra noge, uze svoje haljine, sjede opet za stol i reče im: razumijete li što sam vam učinio? Vi me zovete učiteljem i Gospodinom. Pravo velite, jer to i jesam. Ako dakle ja, Gospodin i učitelj, vama oprah noge, tako trebate i vi činiti kao što sam ja vama učinio. Riječ je Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Draga braćo i sestre, evo želim na ovaj sveti veliki dan, ponavljam na početku ovog baš najbližeg susreta sa Isusom, to je Otrodnevlje, danas Veliki četvrtak, ustanova Svete Euharistije, sutra Veliki petak, Isusova gorka smrt i pokopanje u grob, Isusov ostanak u grobu u subotu i naravno njegovo sveto uskrsnuće. Želim uputiti nekoliko misli koji su povezani sa ovim velikim i svetim danom na ustanovu prve Svete Euharistije. Svaki oproštaj od voljene osobe je bolan i popraćen suzama. To je odraz nas ljudi. Mi želimo život. Puno sam puta promatrao osobe, a i sam izgubio neke drage osobe, a nažalost evo i ove dane 2 osobe iz bliže moje obitelji su otišli sa ovoga svijeta. I čovjek se tako teško i tužno osjeća, osobito kad umre majka ili otac, ne daj Bože kad dijete umre. To su tako teške i stresne stvarnosti da čovjek ne može cijeli život proći sebi. Možda se i kajemo za neke činjenice i stvari što nismo učinili dok su ti voljeni bili s nama živi i zdravi. Svaki taj bol i rastanak čovjeka boli, ponavljam, i nekad se cijeli život ne može vratiti u normalu. Što je veća ljubav među ljudima i međusobna povezanost, to je rastanak teži. I da se nekako ublaži ta bol i da se ne izbrišu uspomene,
ostaju lijepe stvarnosti koje mi ljudi jedan drugome ostavljamo, da nas podsjećaju na dragu osobu. Ove večeri, ovog dana, također je u pitanju jedan rastanak, oproštaj božanskog učitelja iz Nazareta od njegovih dragih učenika. Božanski učitelj je posebno čeznuo kad je rekao: želio sam ovu Pasku blagovati s vama. Želio sam biti s vama za stolom. Želim podijeliti hranu s vama. Njegovi učenici kao da nešto u magli naslućuju, ali ipak nisu bili posve sigurni da je ovo zadnji sastanak. Toliko ih je njegovo božansko srce vezalo uza se, da nikako nisu mogli shvatiti da je ovo oproštaj, da je ovo zadnji susret koji je bio stvarna istina, jer evo, par sati nakon posljednje večere, ljudska zloba i mržnja odijelila je Isusa od njegovih učenika. Za svoj ljubav i požrtvovnost koju je Isus učinio za 3 godine koliko su oni bili s njime, nažalost, Isus je dobio nezahvalnost, evo, na koncu i mržnju. Isus je naravno i čovjek i Bog i znao je što će se dogoditi. I zato je htio s tim svojim prijateljima, apostolima koje je on izabrao, biti na poseban način, rekao bih, nasamo s njima, dati im upute i sve ono što je govorio kroz 3 godine, rekao bih, teologije, evo sad je došao trenutak i čas. On ih je ljubio neizmjernom ljubavlju. Isus je u večeri Velikog četvrtka ustanovio i dao im svetu pričest. Dao im Euharistiju, dao im svetu misu, dakle, ostavio im je najviše što je mogao. Ponavljam, ljudi, osobito oni koji imaju svoju djecu, ostavljaju svojoj djeci automobil, novac, kuću, te materijalne stvari. Ali siguran sam da svakom roditelju je puno bitnije da djeca njegova budu sutra u redu. Da djeca međusobno pričaju. To je puno važnije od svih automobila ovog svijeta, od svih blaga ovog svijeta. Rekao puno puta, pa šta će mi cijeli svijet ako ja s mojim bratom ili s mojom sestrom ne mogu popiti kavu? Ako ne mogu popričati normalno i ljudski, šta će mi sva ta blaga ovog svijeta? Ništa mi sa sobom podnijeti nećemo na drugi svijet. Zato je Isus okupio svoje apostole da im podari najprije svoje tijelo i svoju krv, svoju ljubav da se vole i međusobno poštuju. Ljubav prema apostolima, a i ljudima, svakom čovjeku, natjerala je samo Krista da ostavi svoje tijelo i da ostavi svoju krv, da bude skriven u prilikama tog malog komada kruha i ti kapi vina, i to će biti do konca svijeta. Ponavljam, to nije Isusova molba, nego to je naređenje. Ovo činite meni na spomen. I jedino sutra, na Veliki petak, crkva ne slavi svetu misu. Ne slavi Euharistiju u počast Kristu koji je taj dan bio u grobu. Braćo moji i sestre, ne znam da li smo puno puta svjesni koliko je to nama Bog dao u toj svetoj misi, u toj svetoj Euharistiji, po rukama svećenika, ponavljam, na današnji dan, evo, prve apostole Isus je zaredio i tako, evo, 2000 godina biskupi zaređuju svoje svećenike i zamislimo samo da nema svećenika. Zamislimo, evo, možemo zamisliti ove dane kad ne možemo doći u crkvu. Zamislite tako cijeli život. Da nema sprovoda, da nema krštenja, da nema prvih svetih pričesti, da nema krizmi i na koncu, ono najvažnije, nema svete mise. Pa šta bi to bilo? Da li uopće možemo biti svjesni što bi to bilo da nema podjele svetih sakramenata? Braćo moji i sestre, uz svu slabost tog svećenika ima moć koji jedino može dijeliti svete sakramente i zahvaljujući Isusu koji je, evo, to apostolima sigurno ne palo na pamet, on je to učinio i to crkva čini 2000 godina i ta dvorana posljednje večere i danas je ovdje i svaki dan je ovdje i ovaj sveti oltar, ovo je dvorana posljednje večere i svaka crkva na ovom svijetu, ma gdje god mi došli, u Zanzibar, u Rim, ovdje kod nas u Detroitu, bilo gdje na ovom svijetu, svaka je sveta misa ista jer je isti Isus Krist.
Istina je, govori se nekim drugim jezikom, engleski, francuski, španjolski, hrvatski, nije bitno. Ali svetu misu svaki katolik i kršćanin razumije. Razumije onu bit što je Krist htio, a to je ljubav prema svakom čovjeku i njegovo tijelo koje nam daje snagu za život. Braćo moji i sestre, evo danas poziv da uvijek poštujemo i volimo svetu misu, jer jednog dana treba poći s ovog svijeta. Ja puno puta sam rekao i sad ću ponoviti. Bio je jedan čovjek koji mi je rekao, nema zagornog života, nema toga ništa. Nema ništa nakon ovoga. Ja rekao, u redu, a šta ako bude? A šta ako nakon ovog života dođe sud Božji, kao što će sigurno i doći, jer čovjek i duša njegova ne može nestati. Zato mi kršćani slavimo Isusovo uskrsnuće, jednog dana vjerujemo uslijed svoje slabosti, uslijed svoje grešnosti. Isus je to dobro znao i zato je ustanovio svete sakramente da bi nama otvorio put vječnog spasenja. I zato je Isus 40 dana nakon svoje muke i slavnog uskrsnuća uzašao na nebo da bi mnogim pravednicima bila vrata raja otvorena. Zato je uostalom došao na ovaj svijet. Braćo moji i sestre, svaka sveta misa je zalog vječnog života i molimo i zaslužimo primiti tijelo Hristovo kad budemo jednog dana odlazili sa ovog svijeta na jedno vječno putovanje. Evo i sveti Josip koji je zaštitnik vječne smrti, sjetimo se često puta jer mi ne znamo koliko ćemo živjeti, da nam Gospodin udijeli da možemo primiti njegovo sveto tijelo i nemojmo čekati nikad zadnji čas. Braćo moji i sestre, i ono što je Isus za kraj napravio ove svetog dana i svete noći, opro je apostolima noge. Naravno da mi nećemo prati noge jedni drugima, nema potrebe. Možda će i to trebati svom ocu, svojoj majici kad ostavi. Možda nekom bolesniku, ne kaže ni to. Ali ovdje je Krist mislio na ljubav jedni prema drugima. Ako je čovjekovo srce zatvoreno, ako čovjekovo srce nije u redu, on ne može biti ni kršćan, ni vjernik. Najprije ona ljudskost na koju nas Krist poziva, a tek onda slijedimo njegov put. Kaže Isus, ako znaš da ima nešto brat protiv tebe ili ti protiv njega, ostavi dar, izmiri se s njime pa dođi i slavi žrtvu njegovu. Evo on je opro apostolima noge, on se ponizio, rekao bi do poda, dalje nije moglo biti. To je primjer i kakvi mi kao kršćani vjernici, sljedbenici Isusa Krista trebamo biti. Kao što želimo slijediti svoje roditelje, sličimo na njih biološki, genetski, tako i želimo slijediti i imitiramo svoje roditelje. Isus je naš najveći roditelj, Isus je naš roditelj, njega treba slijediti, on je to uostalom i rekao na puno mjesta. Evo danas zahvaljujemo na svetoj misi, zahvaljujemo na svećenicima, zahvaljujemo na toj ljubavi koju je ostavio i rekao svima nama, evo i vi tako učinite. Amen. Sada bi slijedilo pranje nogu, naravno nećemo učiniti, nego ćemo se pomoliti, jer u ovoj svetoj misi nema vjerovanja, pa ćemo se pomoliti mi ovdje i vi koji nas gledate i slušate, pomolit ćemo se dragom Bogu u ovoj misi Euharistije, misi Večere Gospodnje. Par zaziva, ali puno je toga naravno u našem srcu i našoj duši. Ti, Gospodine, primi. Pomolimo se. Isus nam je zapovjedio da vršimo spomen njegove spasiteljske smrti i slavnog uskrsnuća. Okupljeni u ljubavi slaviti večeras ovo sveto otajstvo, uputimo Otcu Nebeskome naše molitve. Isus je na oproštajnoj večeri ustanovio gozbu svoje ljubavi i dao zapovjed da se međusobno volimo i ljubimo. Daj da se često sastajemo u njegovo ime, da se volimo, poštujemo i ljubimo, molimo te. Gospodine, usliši nas. Isus je u znak ljubavi učenicima oprao noge i zapovjedio da i mi tako činimo. Daj da vršimo njegove zapovjedi radosno i s ljubavlju, molimo te. Gospodine, usliši nas. Isus je na posljednjoj večeri ustanovio svećenike. Daj nam, Gospodine, novi duhovnih zvanja. Daj nam da volimo svoje svećenike i poštujemo. Daj svoje crkvi, sveti svećenika, molimo te. Gospodine, usliši nas.
Isus je na rastanku molio za jedinstvo svojih učenika, zato ih je sve večeras skupio da budu jedno. Daj da tvoja raspršena djeca budu jedno, da se u obiteljima našim volimo, da se braća i sestre poštuju, da roditelji poštuju svoju djecu, da djeca vole svoje roditelje, molimo te. Gospodine, usliši nas. Molimo te, Gospodine, za sve one koji ovih dana trpe i pate, koji su obolili od ove teške korone, od virusa. Molimo te za sve medicinsko osoblje koji, evo, svaki dan čujemo, su na izmoru snaga, toliko se muče i trude, toliko su života spasili. Blagoslovi, Gospodine, i daj im životne snage, da izdrže u patnjama i bolima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Molimo te, Gospodine, za sve naše drage pokojne. Naravno da je svaki čovjek grešan. Isus je rekao, neka prvi baci kamen koji nema grijeha. Molimo te, Gospodine, za sve duše koje su se preselile tebi u vječnost, a možda nisu ni vjerovali u vječni život. Zbog svoje muke i slavne smrti i uskrsnuća, oslobodi, Bože, naše pokojne, vječne smrti, oprosti im grijehe i uvedi u zajedništvo sa svima svetima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Hvala ti, Gospodine, za ovu svetu večer. Hvala ti za tvoju svetu Euharistiju koju si nam ostavio. Pomozi nam da bude naš život odgovoran dar tebi, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Gdje je ljubav, prijateljstvo, gdje je imo, sve nas sabra, sad u jedno, ljubav Krista. Zanos naš i naša radost, nek je u nje. Boga život mi se bojimo, ljubeći ga, a nek srca naša veže, ljubav prava. Gdje je ljubav, prijateljstvo, ondje je imo. Kad se dakle sakupljamo, mi ujedno, nek se više i ne dijele naše misli, nek je konac mnogim svađa, a i rasprav u sredini našoj neka bude Kristo. Molite, sestre i braće, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu Svemogućemu. Primi, Gospodin, žrtvu iz tvojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitave svoje svete crkve. Gospodine, kad god se slavi spomen ove žrtve, izvršuje se djelo našega otkupljenja. Zato daj da dostojno slavimo ova sveta tajstva. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama, I s duhom tvojim gore srca, imamo kod Gospodina, hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. dostojno i pravedno. U istini je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vas i svake zahvaljujemo tebi, Gospodine, sveti Oče svemogući i vječni Bože. On, pravi i vječni svećenik, danas je naredio svojim apostolima obred ceudile žrtve, prvi se primio tebi za spasenje svijeta i nama zapovjedio da to činimo njemu na spomen. Njegovo po nas žrtvovano tijelo pričesti lijepi, a krv prolivena od svih grijeha čisti. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestolima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. Svet, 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 Gospodin Bog slava, puna su nebesa i zemlja tvoje slave, Hosana u visini, blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini.
Tebe, milostivi Oče, smirno i ponizno molimo po Isusu Hristu, Tvome Sinu, našem Gospodinu, primi i blagoslovi ove darove koje dajemo za svetu žrtvu. Onaj prije ti prinosimo za Tvoju svetu crkvu katoličku, molimo te o miru i čuvaj, ujedini i ravnaj, po svemu krugu zemaljskom, zajedno sa slugom Tvojim papom našim Franjom, biskupom našim Alenom i sa svim pravovjernim promicateljima katoličke i apostolske vjere. Spomeni se, Gospodine, slugu i službenica svojih. Evo mi ovdje prisutni, a i vi koji nas gledate na trenutak, spomenimo se naših živih, one koje volimo i one koje vole nas, unesimo ih u ovu svetu misu Veliku četvrtaka. I svih ovih što pred tobom stoje, ti si spoznao njihovu vjernost i znaš i modanost. Za njih ti prinosimo i oni ti prinose u žrtvu hvale za sebe i za sve svoje, da im se otpuste grijesi, da se smiju nadati punim spasenja. Oni zaučuju darove svoje odanosti, tebi vječni, živi i istiniti Bože. U zajedništvu sa cijelom crkvom svetkujemo presveti dan kad se Gospodin naš Isus Hrist za nas predao, kad je ustanovio ovu presvetu Euharistiju. Častimo i slavnu Mariju, Pazda Djevicu, Majku Boga i Gospodina našega Isusa Hrista. Častimo i uspomenu svetog Josipa, zaručnika Ljevičina, kao i svetih apostola i mučenika tvojih, Petra, Pavla, Andrije, Jakova, Ivana, Tome, Filipa, Bartola, Mateja, Šimuna i Tadeja i svih svetih tvojih. Po njihovim zaslugama i molitvama neka nam tvoja pomoć bude u svemu, bere i zaštita. Molimo te, Gospodine, blagoslovno primi ovaj žrtveni prinos, nas, slugu tvojih i sve obitelji tvoje. Obdari naše dane svojim mirom, izbavi nas od vječne osude i ubroj nas među svete izabrane svoje. Bože, blagoslovi u svemu primi ovaj žrtveni prinos, da bude duhovan i tebi ugodan i da nam postanu tijelo i krv Tvoga ljubljenoga Sina, Gospodina našega Isusa Hrista. Dan prije nego će podnijeti svoju muku, on uze kruh u svoje svete i časne ruke, podiže oči prema nebu, tebi Bogu svome svemogućem Ocu, riječima blagoslova dade tebi hvalu, razlomi kruh i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, ovo što su večerali, uze i ovaj slavni karež u svoje svete i časne ruke, jednako riječima blagoslova dade tebi hvalu i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je karež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na oproštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, Tvoju smrt, Gospodine, navješamo, Tvoju smuću slavimo, Tvoju slavi dolazak iščekujemo. Zato, Gospodine, mi, sluge Tvoje i Tvoj sveti puk, slaveći spomen blažene muke Krista, Sina Tvoga, našega Gospodina, njegova uskrsnuća od mrtvih uzašašća u nebesku slavu, prinosimo preslavome Tvome veličanstvo od svega što si nam dao i darovao, žrtvu čistu, žrtvu svetu, žrtvu savršenu, sveti kruh života i kalež vječnoga spasenja. Molimo te, pogledaj milostivo i prijazno na ove prinose i neka ti omile kao što ti omilješe darovi sluge Tvoga Abela pravednoga i žrtva Abrahama praoca naše vjere i ona što ti je prinese veliki svećenik Tvoj Melkisedek, sveta žrtva, čisti prinos. Ponizno te molimo, svemogući Bože, neka ruke svetog anđela Tvoga prenesu ovo na Tvoj nebeski žrtvenik, pred Tvoje božanstvo veličanstvo, te se svi koji primimo presveto tijelo i krv Tvoga Sina, kao pričasnici ove žrtve napunimo svakim nebeskim blagoslovom i milošću. Spomeni se, Gospodine, slugu i službenica svojih, koji su otišli pred nama obilježeni znakom vjere, te
prespavaju snom mira. U ovoj svetoj misiji, prvoj svetoj misiji koju Isus ustanovio, koju danas častimo i slavimo, evo na trenutak, a svi imamo neke drage pokojne, zamolimo Gospodina da se smiluje njihovim dušama i u svojim mislima, svojim očima preporučimo naše drage pokojne u Božjoj ljubavi. Molimo te, Gospodine, njima, njihovim dušama i svima koji u Kristu počivaju dano mjesto svjetlosti, osvježenja i mira. I nama, svojim grešnim slugama, koji se, uznamo Tvoje veliko milosrđe, podari neko mjesto u društvu svojih svetih apostola i učenika, Ivana, Stjepana, Matije, Barnabe, Ignacija, Petra, Agate, Lucije, Cecilije, Anastazije i svih svetih Tvojih. Primi nas, Bože, u njihovu zajednicu, ne po našim zaslugama, već po obilju Tvoga praštanja, po Kristu našem Gospodinu. Po njemu, Gospodine, slava dobra, vazda slava što svećuješ, oživljavaš, blagoslivljaš i nama daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Okupljeni kao braća i sestre, i mi ovdje, a i vi koji nas gledate i slušate, sada zajedno u duhu izvolimo molitvu kako nas Isus naučio moliti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakako daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zla, daj milostivo mir u ove naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svega i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodin Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavlja, mir vam svoj daje. Molimo te, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj nam, Bože, mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vas s vama. Isto. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i uzdraćeš u ženu. Na Isuso se spomen sam, u duši budi dragi moj, a Bog mili nama i svi u milom dušu
Oglas prosiju Isuse, što mole i nikaju se, il traže te prožičavaj, ko tebe nađe, nađe. Govoriti je uzadu, badava peruci otru, pokušaj tek pravo zna, što znači ljubav Gospodnja. Ti Isuse milinom svom i našom budi nagrada, nek ponos cijeli bio tek u tebi spase zavljeni. Amen. Ovo je tijelo koje se za vas predaje, ova čaša novi je savez u mojoj krvi. Ovo činite kad god blagujete, pijete, meni na spomen. Pomolimo se. Svemogući Bože, ovdje nas na zemlji krijepiš večerom svoga Sina Isusa. Daj nam uživati na njegovoj vječnoj gozbi. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Sada bi slijedio prenos svetog tajstva, no međutim to nećemo učiniti iz poznatih razloga. Sutra je Veliki petak, ponavljam, jedini dan kada crkva ne slavi svetu misu, nego obrede Velikog petka. Sutra u 6 sati poslijepodne, kao i danas, slavit ćemo dakle obrede Muke Kristove, Velikog petka. Također neće biti ljubljenje Svetog križa, križ ćemo otkriti, primit ćete svi blagoslov i vi koji ste u svojim obiteljima i mi ovdje, jer ono što čovjek srcem prihvaća, to Bog i blagoslivlje. Isus je rekao, neće ući u kraljestvo nebesko koji govori Gospodine, Gospodine, onaj koji vrši volju moju. Evo i sutra budemo u duhu sa Isusom koji je za nas i umro i pokopan. I nemojmo zaboraviti, sutra je post i nemes. Dakle, jedino na čistu srijedu i na Veliki petak i sve petke, naravno, korizmene, kršćanin mora se uzdržavati od mesa. To znači, ovo pričam onima koji su mlađi od 65 godina. I naravno da ima ljudi koji su zdravi, pa koji će i to sutra učiniti. I to je dobro, naravno. Dakle, post i nemes znači uzdržavanje od mesa i jednom se do sitosti najesti. Evo pa i sa svojim hranom pokažimo da je naš duh jači od tijela i zluje prema Isusu Kristu. Dakle, sutra ćemo slaviti obrede Velikog petka, to je najprije klanjanje Svetome križu. Budući, ponavljam da nema ljubljenja Svetog križa, čitat ćemo sutra također muku po Ivanu i nakon toga će biti sveta pričest. Na Veliku subotu imati ćemo, nažalost, opet ne paljenje uskrsne vatre, nego ćemo samo zapaliti svijeću. Otpjevat ćemo egzultet, to je pohvala uskrsnoj svijeći i već kako ide sveta misa, također u subotu u 6 sati poslije podne. U nedjelju u 11 sati slavit ćemo Isusovo uskrsnoće. Evo, kraj i ljudskom životu, pa će tako doći kraj ovoj bolesti i nadam se sretna i vesela duha da ćemo se ovdje ponovno u našoj crkvi lijepo naći, Bogu zahvaliti, a do tada pacijencija, kako su rekli stari ljudi, strpljenja, razumnosti, čuvajmo i pazimo jedne druge, štitimo jedne druge, jer svi smo mi, nažalost, potencijalne ubojice sa ovim virusom koji je nevidljiv, a i tekako ubija. Neka vas dragi lijepo čuva, a ova Kristova večera koju smo sad slavili,
neka uđe u svaka naša srca, neka vas blagoslovi sve vas, nas, našu djecu, naše majke, naše očeve, našu braću i sestru i sve one koje volimo i posebno, evo, srce su mene oni koji su bolesni, koji su na respiratorima, koji su nažalost i umrli od ove teške bolesti. Neka nas sve skupa, dragi Bog, čuva i neka nas On blagoslovi. Gospodin s vama I s duhom tvojim. blagoslovio vas i sačuvao svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. Evo, rastaćemo se u našoj crkvi bez pjevanja, u tišini. Isus je za nas trpio i patio.